Gospodine predsjedavajući, gospodine glavni tajniče, ekscelencije, kolege, gospođe i gospodo. Iznimna mi je čast što mogu u ime Republike Hrvatske iznijeti gledišta o pitanju što je stavljeno na dnevni red naše današnje sjednice. Koristim odmah priliku da odam priznanje Sjedinjenim državama i vama osobno, predsjedniče Obama, na inicijativi da Vijeće sigurnosti raspravlja o krajnje delikatnom pitanju neširenja nuklearnog oružja. Ako nas ova sjednica dovede samo i jedan korak dalje na putu prema svijetu bez nuklearnog oružja, svijetu što ste ga vi, gospodine predsjedniče Obama, upravo vizionarski postavili kao cilj kojemu trebamo težiti, onda smo uspjeli. Kažem čak ako se tome cilju približimo i jedan jedini korak, jer put prema svijetu bez nuklearnog oružja nije, ne može i neće biti ni lak, ni jednostavan, ni kratak. To, međutim, ne znači da trebamo posustati ili dopustiti malodušnosti da ovlada našim mislima i dijelima. Upravo suprotno. Svijet se s nuklearnim oružjem suočio prije pune 54 godine. Užasni učinci njegove upotrebe nametnuli su potrebu da se gotovo odmah počne razmišljati i o ograničavanju njegovog širenja, što se pokušalo ostvariti i setom međunarodnih sporazuma. No usprkos svemu danas živimo u svijetu u kojemu postoji desetak što poznatih, što nepriznatih nuklearnih sila. Svjesno kažem sila, jer posjedovanje i samo jedne nuklearne bombe čini zemlju koja njome raspolaže silom, uzmuli se u obzir posljedice njezine potencijalne upotrebe. O tome da je današnji svijet opterećen zlom međunarodnog terorizma, kao i o tome što bi značilo kada bi se neka teroristička skupina domogla nuklearnog oružja, da i ne govorim. Ono što bismo mi danas ovdje trebali napraviti jest onako kako moja zemlja vidi stvari. Ovo, da afirmiramo ulogu Ujedinjenih naroda bez najmanje namjere da zamijenimo bilo koju instituciju ili forum koji se bavi neprofileracijom, te da složno i zajednički naznačimo, uzimajući u obzir i ranije dokumente Vijeća sigurnosti i Opće skupštine. Sljedeće, s jedne strane, trebamo uložiti najveće napore da se ostvarilo najprije neširenje nuklearnog oružja, a potom nuklearno razoružanje, dok s druge strane u isto vrijeme, ako je potrebno i uz još strože mjere opće prihvaćene međunarodne kontrole, valja zajamčiti svakoj zemlji pravo na miroljubivo korištenje nuklearne energije. Mi, da budem precizan, moramo pomoći da se afirmiraju, odnosno uspostave načela koja će nam pomoći da idemo prema svijetu bez nuklearnog oružja, a da se pritome ne bavimo ovim ili onim konkretnim pitanjem. I moramo još nešto. Prvo, bez i najmanje zadrške podržati ugovorni multilateralni sustav nadzora nuklearnog oružja i razoružanja, što uključuje striktnu provedbu i pojačanu verifikaciju ugovornih obveza. I drugo, pozvati sve članice svjetske organizacije da daju doprinos aktivnostima usmjerenima na sprječavanje zloupotreba postojećih ugovora i jačanja protuproliferacijskih napora i sredstava. Napori usmjereni prema najprije ograničavanju, a potom smanjivanju nuklearnog naoružavanja, potom i prema razoružanju, nisu od jučer. Oni su međutim dobili novi, snažan poticaj najavom predsjednika Sjedinjenih država kako je njegov krajnji cilj svijet bez nuklearnog oružja. Slijedom te proklamacije na nama je da danas poručimo svijetu koji nas je i ovlastio da ovdje nastupimo, kako postoji politička volja za vođenje politike što pruža sigurnost svim zemljama i to bez nuklearnog oružja. Time ćemo odgovoriti i dugogodišnjim naporima sudionika kampanje za svijet bez nuklearnog oružja, u što uključujem i glavnog tajnika, i nevladine organizacije, i aktiviste civilnog društva, pa onda sadašnje i bivše političke lidere, parlamentarce i napokon znanstvenike i sindikaliste i studente. Naš je cilj mir u sigurnosti. Taj se cilj ne može ostvariti prijetnjom nuklearnim oružjem. desetljeća hladnog rata, kada smo, doduše zahvaljujući ravnoteži straha, imali globalni mir, ali ne i sigurnost. To najbolje dokazuje. Republika Hrvatska spremna je dati maksimalni doprinos naporima za postizanje tog cilja. A ja kao pripadnik generacije koja je doživjela Drugi svjetski rat i koja se sjeća svih posljeratnih lokalnih ratova i kriza što su prijetile svjetskom miru, mogu samo dodati kako je to i naš